Zoran Milanović je 5. predsjednik od neovisnosti Hrvatske i definitivno jedan od najzanimljivijih političkih aktera na poprilično dosadnoj političkoj sceni Lijepe naše. Voljeli ga ili ne, jedno je sigurno. Ovaj političar nikoga ne ostavlja ravnodušnim, te javnost nikada ne zna što može očekivati od njega. Naš Zoki se rodio 1966. godine u Zagrebu, te je odrastao u zagrebačkom kvartu Trnje. Sam je u jednom intervjuu priznao da je u mlađim danima bio pomalo divljite, da se znao i potući, što i nije neko iznenađenje kad znamo kakav je mangup sada u svojim zrelijim godinama. Mali Zoran je imao slično djetinjstvo kao i većina njegovih vršnjaka. Niti mu je mama bila vojni lekar, a Boga mi, ni tata mu nije bio netko tko bi mogao osigurati svom sinu da bude dio zlatne mladeži. Osnovnu i srednju školu je završio u rodnom Zagrebu, te je potom upisao pravni fakultet, gdje je i diplomirao 1990. Vrijedi istaknuti da je Zoran Milanović sveučilišnu nastavu počeo pohađati godinu kasnije zbog služenja vojnog roka, a nije kao neki izvlačio se na anemiju, što mu se sada višestruko vraća kad znamo kakav je njegov odnos prema mlohavim konkurentima s političke arene. Ovaj osebujni političar bio je odličan student, te je dobio rektorovu nagradu, te sudjelovao na međunarodnom natjecanju vodećih europskih pravnih fakulteta na Međunarodnom sudu u Hagu. Dok su neki padali razrede, naš Zoki se dodatno usavršavao, te je magistrirao pravo na Flamanskom sveučilištu u Briselu 1998. godine. Profesionalnu karijeru započeo je kao stažist na Trgovačkom sudu u Zagrebu, nakon čega 1993. godine počinje raditi u Ministarstvu vanjskih poslova Republike Hrvatske, gdje mu je kolega bio mladi lav Andrej Plenković. Zoki i Plenki dok su radili zajedno u ministarstvu nisu se baš pretjerano voljeli, a glavni razlog bio je što je jedan krkao bozu, dok je drugi više bio za to da pije pivo ili eventualno viski, sve ovisno o trenutnoj situaciji. 2003. godine unaprijeđen je za pomoćnika ministra vanjskih poslova Republike Hrvatske, te je u tom periodu bio zadužen za političku multilateralu, što god to značilo. Međutim, pravi politički uzlet Zorana Milanovića započinje 2007. godine, kad ga osobno tada već ozbiljno načet bolešću predsjednik SDP-a Ivica Račan bira kao svog nasljednika. Prve izbore na kojima se natjecao izgubio je tijesno od bivšeg premijera Sanadera, koji se u to doba činio kao kriptonit za našeg junaka. Međutim, kad su dušmani uhvatili Ivu zbog korupcije, Zoki je imao otvoren put prema premijerskom mjestu. Već 2011. odnio je pobjedu na parlamentarnim izborima, te je takozvanu Kukuriku koaliciju doveo do premoćne pobjede nad HDZ-om. Kao premijer istaknuo se time što je za njegova mandata Hrvatska primljena u članstvo Europske unije, što je bilo nešto za čim su svi premijeri nakon pokojnog Franje Tuđmana svršavali. Međutim, već 2015. godine gubi parlamentarne izbore od HDZ-a, te nakon samo jednog mandata mora napustiti premijersku poziciju. Ovo se najviše dogodilo zbog toga jer Socijaldemokratska partija nije nešto posebno jaka kad je u pitanju rad na terenu, te objektivno Zoki nije mogao na svojim leđima iznijeti još jednu parlamentarnu pobjedu u ovako polupanoj stranci kao što je ova. Zanimljivo je da već 2016. godine se održavaju ponovljeni parlamentarni izbori, jer HDZ-ova koalicija se raspala kao šaka jada, te Zoki ponovno pokušava pobijediti, međutim ni ovaj put ne uspijeva. Na izborima ga pobjeđuje Andrej Plenković, njegov stari rival, još iz doba kad su zajedno radili u Ministarstvu vanjskih poslova, što je još veći udarac za našeg protagonistu. Koliko je bio razočaran porazom govori činjenica da je dao otkaz na mjesto predsjednika partije, te se povukao potpuno iz politike. Tijekom izbivanja sa političke arene bavio se konzultantskim poslom, te je uživao u malim stvarima koje vesele svakog čovjeka. Međutim, kako je Zoki veliki natjecatelj, osjetio je da ima priliku pobijediti na predsjedničkim izborima 2020. te se nakon 3 godine političke neaktivnosti vratio u politiku. Ovo je bio zaista senzacionalan povratak, s obzirom da se Zoran Milanović izdigao kao Feniks iz pepela i pomeo pod na izborima sa tadašnjom predsjednicom Kolindom. U kampanji je razvaljivao u svakoj debati, što je narod prepoznao i dao mu najviše glasova.
Nakon inauguracije i dolaska u predsjednički ured 2020. godine, Zoki je oslobođen okova SDP-a, te je njegov pravi karakter isplivao na vidjelo. On je političar koji nas skoro svakog dana veseli svojim izjavama, te se nadamo da će u budućnosti biti jednako inspirativan kao što je bio do sada.